Evo ga, dragi gledatelji, sad izlazimo iz zračne luke, iz terminala i ukrcavamo se na avion. Evo ovdje Augustin, ovo je naš zrakoplov, ovo tu je zračna luka sama. Dakle, mi smo na uskršnjem otoku. Ovo je zračna luka na uskršnjem otoku. Znači, ovo je kompleks i zračna luka na uskršnjem otoku. Tu možemo vidjeti tamo i Pacifiku za njenje. I tu je naš zrakoplov. Augustine, kako ti komentiraš ovo sve? Reci mi. Živjeli smo ovdje, došli smo kao kraljevi. Augustine, gdje mi trebamo ići? Pogledaj sad, tu još su dvije ove. Jeli, prva vrata. Da. Idemo, sad ćemo se ukrcati. Evo vidimo ove palme sušnih otoka. Aha, idemo kao Joe Biden. Nadam se da neću pas kao Joe Biden. Pazi, Augustine, nema pas kao Joe Biden. Evo ga, to je to. Pozdrav, draga.